Puno došli sa ciljem da predstavimo zakon o radu. Ovo je zadnji sastanak i zadnje savjetovanje koje smo proveli u skoro svim županijama u Hrvatskoj. Sve sa ciljem da u novosti u zakonu o radu raspravimo sa onima koji zakon o radu će provoditi, da vidimo koji su problemi. Ovo je jedan novi način rada ministarstva, izlazak na teren među ljude, i očekujemo da ćemo imati i pozitivan učinak, to znači da ćemo moći pratiti provedbu samog zakona o radu, što do sada u prijašnjim donošenjima zakona nije bio slučaj. Pa najviše je bilo razgovora oko preraspodjele radnog vremena, ono što je bilo najviše i u diskusiji, dakle mogućnost da se radi 50 sati tjedno određeno vrijeme, da se onda u roku 4 mjeseca to radno vrijeme mora svesti na 40 satno radno vrijeme plus 8 sati prekovremeno. S druge strane, nam je drago da novine koje smo uveli u zakonu, a jedna je mogućnost što je tu isto, evo, u Istarskoj županiji, nešto što omogućava radnicima bolje iskorištavanje svog radnog potencijala i je mogućnost da radnik radi za dva poslodavca, kod jednog u punom radnom vremenu, a kod drugog 8 sati tjedno. To je ona stara priča oko konobara koji onda subotom ili nedjeljom radi u nekom cateringu. Do sada je to bilo na crno, a sada će to biti sasvim legalno sa ugovorom o radu. To je također jedna mjera od naših koje idu za time da se smanji udio neprijavljenog rada u Republici Hrvatskoj. S druge strane, mjera koja omogućava poslodavcima koji imaju povezana društva da kad u jednom društvu nema posla, da može radnika se vrlo jednostavno transferirati u drugu tvrtku, je također mjera koja čuva radna mjesta i radnicima omogućava da nastave dalje raditi, jer u drugom slučaju su završavali na Zavodu za zapošljavanje. Dakle, više puta smo naveli da se mirovine neće dirati, mirovine u Hrvatskoj su male i nema prostora za smanjenja mirovina. Dakle, kad govorimo o plaćama, tu ćemo primijeniti ono pravilo koje već više puta i naglašavamo, jednaka plaća za jednaki rad. Imamo sada centralni obračun plaća u kojem su plaće svih oni koji dobivaju plaće iz državnog proračuna i cilj nam je da vidimo koliko se u pojedinom sustavu za isti posao, za istu kvalifikaciju plaća rad, i želimo tu stvari ujednačiti. Poslodavac će dobiti plaću, dakle i ministar Mornar i svi mi moramo naći određene uštede u samim svojim proračunima sa ciljem da ljudi dobiju svoje plaće. Prosvjedari će dobiti svoje plaće, ali na svima nama ministrima je da na drugim pozicijama nađemo uštede u proračunu koje će nam omogućiti da isplatimo plaće. Sasvim sigurno nema probijanja proračuna, dakle ne možemo se zadužiti više nego što smo planirali za ovu godinu. Mi sredstava bez daljnjeg zaduživanja za otplatu tih kredita nemamo, ali jasno da o svemu tome treba slijediti jedna rasprava. Jedna mogućnost je i referendum, ali s druge strane je i mogućnost da svi sjednu za stol i da počnemo razmišljati o tome gdje Hrvatska ide, koja nam je vizija Hrvatske, što nas očekuje u budućnosti.